Lijep pozdrav. Hrvatskoj su na raspolaganju 22 milijarde eura iz unijinih fondova u idućih 7 godina. Novac bi se, među ostalim, trebao utrošiti u zelenu i digitalnu transformaciju, otvaranje novih radnih mjesta, razvoj županija, gradova, općina, poljoprivredu, demografsku obnovu itd. Da bismo iskoristili sve obećane milijarde, potrebni su ozbiljni koraci i ponajprije jasno razrađeni reformski planovi. Iz oporbe stižu kritike da je riječ o neuspjehu zbog potrebe za tolikom pomoći koja se predstavlja kao uspjeh. Gosti večerašnjeg Otvorenog su Nataša Tramišak, ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Dobro večer. Igor Andrović, župan Virovitičko-Podravski. Dobro večer. Marko Jurčić, savjetnik predsjednika Hrvatske gospodarske komore. Dobro večer. Josip Ptica, predsjednik Savjeta za gospodarstvo SDP-a. Dobro večer. Te profesor dr. Mladen Vedriš, ekonomski stručnjak Pravni fakultet u Zagrebu. Dobro večer. A uvodnu priču je pripremila Ana Zadro. Slavonija, Baranja i Srijem. Ratom pogođeni istok Hrvatske danas je suočen s negativnim demografskim trendovima i iseljavanjem. Stoga je vlada 2016. pokrenula projekt Slavonija, Baranja i Srijem kako bi se pospješilo povlačenje 18,7 milijardi kuna koje su bile na raspolaganju u evropskim fondovima. Do kraja prošle godine ugovoreno je 60,4% predviđenih sredstava. Pred projektom je sada novo financijsko razdoblje. Ne prestaje važiti ono što je bio veliki problem, zbog čega u biti projekt Slavonije, Baranje i Srijem donesen, a to su do sadašnje važeće statističke regije u kojim smo bili zajedno sa gradom Zagrebom, sa najrazvijenijim dijelovima Hrvatske i naravno na taj način smo imali problem zbog indeksa razvijenosti koji nam je bio umjetno podignut. Europska komisija uputila je nove smjernice za razdoblje od 2021. do 2027. Ono što mi se sviđa što ovaj put za novo financijsko razdoblje idemo sa pristupom od dola prema gore, što znači da smo mi sve slavonske županije poslali projekte koje imamo spremne, projekte sa građevinskim dozvolama i isto tako poslali smo i ono što ćemo imati isprojektirano kroz nekih možda otprilike godinu dana. Ulaže se u poduzetništvo, poljoprivredu, istraživanje, vodoopskrbu i odvodnju, kulturnu i prirodnu baštinu. No ovaj put jedan od prioriteta bit će obrazovni i zdravstveni sustav. Tu govorimo naravno i o zgradnji škola, osnovnih i srednjih škola, ali isto tako i o jačanju kapaciteta zdravstvenog sustava, znači i izgradnju bolnica, što općih županijskih bolnica, tako i ambulanti, ali i novih kliničkih bolničkih centara. Svi ti projekti o kojima govorimo jesu prvo i osnovno ovise o nama. Znači nema projekata, nema realizacije ako mi kao župani, gradonačelnici i načelnici ne budemo imali znanje, viziju i pripremljene projekte. To je prvo i osnovno. Nakon maratonskog samita čelnika Europske unije u srpnju, Hrvatskoj je za sljedećih 7 godina pripalo 12,6 milijardi iz proračuna Europske unije, te dodatnih 9,4 milijarde eura kroz instrumente Europske unije iduće generacije. Znatan dio tog novca usmjerit će se u prometnu infrastrukturu, što je višegodišnji problem posebno na jugu Hrvatske. Mislim da je izrazito važan projekt novoga Žnjana, dakle koncesije na Žnjanu. To je projekt koji se radi u suradnji sa Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture. Detaljno smo razgovarali o ovoj situaciji izlaska iz trajektne luke na Bačvicama, dakle taj čep koji frustrira građane Splita. Jer smo govorili i o spoju autoceste A1 preko Vučevice do trajektne luke u Splitu, što je sastavni dio našeg master plana kojeg smo radili zajedno sa Europskom bankom za obnovu i razvoj posljednjih 3 godine. Udruga Glas poduzetnika apelira da se europski novac iskoristi za dugoročne reforme. Ako napravimo samo te 3 reforme, poreznu, javnu upravu, lokalne samouprave i pravosuđa, mi ćemo napraviti veliki iskorak. I moja finalna poruka, iskoristite taj novac iz europskih fondova za navedene reforme. Iskoristite i vidjet ćete dugoročno koje ćemo uspješne korake napraviti. Nemojte gledati korak nego 5 koraka naprijed. 22 milijarde eura golem je novac kojim se mogu učiniti čuda. No bez dobro osmišljenih projekata, iznimnog angažmana javnog ali i privatnog sektora te transparentnosti provedbe, on ostaje samo mrtvo slovo na papiru. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje: znamo li se koristiti sredstvima iz fondova Europske unije za razvoj Hrvatske? Neke od vaših komentara objavit ćemo u samoj završnici emisije. Župane, evo,
jedan ste od slavonskih župana. Koji su to projekti koji Slavoni u ovom trenutku nasušno trebaju kako bi što prije zaustavili iseljavanje mladih ljudi, radno sposobnog stanovništa, dakle stručnjaka, a da ti projekti mogu biti financirani europskim novcem? Pa evo, mi smo kao županije do sada pokazali da se znamo nositi sa fondovima Europske unije. Županije u biti jesu one koje su najviše sredstava povukle što se tiče sredstava iz Europske unije i mi smo danas imali sastanak sa resornim ministrima, 5 slavonskih župana i ono što mene veseli sa ovog sastanka je nekoliko stvari. Prije svega to je da ćemo uspjeti poslati projekte, odnosno da ćemo ići bottom-up pristupom, dakle od ozdola prema gore, znači od općina, gradova i županija prema nacionalnoj razini, prema državi. Tu smo poslali sve svoje projekte koje imamo trenutno spremne, i gradovi, i općine, i županije. Evo, budite konkretni. Poslali ste određene projekte koje, ako se ne varam, imaju recimo građevinske dozvole. Hoće li ti projekti otvarati nova radna mjesta? Pa evo, prije svega, to su projekti prometne infrastrukture. Ja mogu reći da primjer Virovitičko-podravske županije, uskoro ćemo imati građevinsku dozvolu za brzu cestu od Zagreba preko Vrbovca, Bjelovara do Virovitice i Terezinog polja. I sigurno da ćemo sa tom cestom dobiti i poraditi na razvoju naše županije, na radnim mjestima, budući da smo evo, među rijetkima, ako ne jedina županija koja nema ni kilometar brze ceste, niti autoceste, i vjerujem da će to doprinijeti povećanju zapošljavanja. Isto tako, ono što je bitno, što smo danas na sastanku isto tako pričali, da ćemo ponovo ići na statističke regije, NUTS-2 regije, 3 statističke regije, gdje Slavonija neće biti u istoj regiji sa Zagrebom i gdje će poduzetnici ulagajući u Slavoniju, odnosno u Panonsku regiju gdje je 5 slavonskih županija, Sisačko-moslavačka, Karlovačka i Bjelovarsko-bilogorska, dobivati veću potporu nego ako ulažu u neke druge regije. Dakle, do sad je bilo 45%, sada će to biti 70% i ja vjerujem da sa takim pristupom će sigurno investitori doći u Slavoniju i da će na taj način otvarati radne mjesta. Ministrica, vi također dolazite iz Slavonije. Koliko je da sada temeljem provedbe projekta Slavonija, Baranja i Srijem otvoreno radnih mjesta i recimo koliko će biti otvoreno radnih mjesta u sljedećih 7 godina? Imate li tu neku projekciju, imate li neku viziju? Na što se zapravo želite fokusirati na temelju tog budućeg europskog novca, poglavito u stvarno napaćenoj, recimo to tako, Slavoniji? Ono što vam mogu reći da u okviru projekta Slavonija, Baranja i Srijem, od onih ciljane vrijednosti od 18,7 milijardi kuna, ugovoreno za sada 16,6 milijardi kuna. U tih 16,6 milijardi kuna naravno da se nalaze i projekti najvećim dijelom obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, tu govorimo o programu ruralnih razvoja kojeg to financira, gotovo 5 milijardi kuna ugovoreno upravo ovdje. Tu kad govorimo o broju radnih mjesta, tu bismo morali zbrojiti gotovo 13.000 projekata koji u biti imaju taj učinak. Tu prvenstveno naravno da su očuvana i osigurana radna mjesta upravo za nositelje obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, za njihove obitelji. Drugi dio, naravno, operativni program konkurentnost i kohezija, 6,6 milijardi kuna u svih 5 slavonskih županija. To je drugi najizdašniji program koji također je financiran. I financira te projekte tu osim, naravno, gospodarstvenika koji su se mogli prijaviti, znanosti, istraživanja, prometne povezanosti. Tu imamo i podršku poslovnoj infrastrukturi koju je radila upravo regionalna i lokalna samouprava. Dakle, govorimo o ukupnom broju u ovom projektu Slavonija, Baranja i Srijem ugovorenih više od 19.000 projekata, od čega je još 13.000 u provedbi. Gospodine Jurčiću, koliko su poduzetnici, gospodarstvenici, poljoprivrednici u Slavoniji zapravo zainteresirani za razvoj svojih djelatnosti, za širenje svojih djelatnosti uz pomoć europskog novca? Koliko su im dostupni? Kakvih projekata zapravo imaju i kakve bi trebalo dalje projekte razvijati? Ja cijelo vrijeme u početku emisije tupim o otvaranju novih radnih mjesta koje također moraju biti pošteno plaćeni. Naravno, ne možemo ići više u razvoj industrija koja nemaju dodanu vrijednost, koja bi zadržala ljude u Hrvatskoj, što se vidi da određeni kontingenti ljudi napuštaju, iako možda imaju mogućnost posla kod nas, idu van jer im je tamo jednostavno bolje plaćeno. Tvrtke u Slavoniji su bile vrlo zainteresirane u početku samog programskog razdoblja. Su imale malo veći problem, što se čak vidjelo na prvim sastancima projekta Slavonija, kad su većina projekata kojima smo razgovarali tada na početku bili javni projekti. Ali kako su se sva razvijale, kako se fokus stavio na tvrtke, to se sa svakim sastankom se pokazivalo da je sve više sredstava usmjereno upravo prema gospodarstvenicima. Neke greške koje smo učinili prije 7 godina, mislim da
se sad trebaju ispraviti u ovom novom programskom razdoblju i treba se ići prema tvrtkama upravo koje će omogućiti veću dodanu vrijednost ne samo tvrtke proizvodnje, nego upravo i veću dodanu vrijednost samog radnog mjesta. Trenutno imamo problem možda koji je nametnut malo i od korone, jer se tvrtke trenutno bore za opstanak. Pa je pitanje koliko imaju kapaciteta za neka daljnja ulaganja u nove investicije, ali što je gospodin Župan rekao, ako intenzitet ode do 75%, to je značajno više nego što je bilo prije i to onda trebamo gledati kao država ne samo na pomaganje trenutnih poduzeća, trenutnih tvrtki na području Slavonije, nego i na način kako privući strana ulaganja, jer se ta sredstva mogu koristiti kao poticaj za strana ulaganja. Na taj način možemo privući u tu regiju i tvrtke možda i neke veće koje će podići dobavni lanac unutar Hrvatske i potaknuti i domaće tvrtke na veći rad i naravno ostvarivanje i otvaranje kvalitetnih radnih mjesta sa, ne treba biti radno intenzivno, ali mora biti kvalitetno plaćeno, mora biti na jednoj višoj razini, privući ljude nazad i zadržati ljude da ostanu u Hrvatskoj. To bi trebalo biti prvi korak, a naravno mi u komori uvijek govorimo, ako otvorimo radna mjesta, to je jedan multiplikativni efekt i poreznih prihoda, i davanja, i života, i potrošnje koji onda može podići i infrastrukturu i svaki drugi razvoj. Naravno, ne ide, nije kokoš jaj, ne ide prvo jedno, prvo, to mora ići paralelno, a mi smatramo da što više treba ići prema privatnom sektoru. Profesore, ima li vlada jasnu viziju što bi sa Slavonijom, Baranjom i Srijemom, na što konkretno tamo trošiti europski novac? Da li su ti programi pogođeni? Vjerujete li da će doći do otvaranja novih radnih mjesta? Ako i dođe, hoće li imati tko raditi ako se mladi ljudi, radno sposobni, a pogotovo stručnjaci, iseljavaju za boljim životom na zapad? Pa dobro, sigurno je da u dobre namjere, dobre želje vlade pojedinih resora ne treba sumnjati. Međutim, između dobrih namjera i dobrih želja i realizacije postoji određeni prostor. Jasno. Tako da moramo podijeliti, kad govorimo o ovim sredstvima, priču na dva dijela. Jedan dio je ulaganja u infrastrukturu i dobro je da se ulaže u infrastrukturu pojedina uska grla. Međutim, 10 godina je trajala ta priča i naša sreća sa autoputevima. Mi trenutno, ako gledamo Evropu po stanovniku, smo negdje u vrhu kad gledamo broj stanovnika i broj kilometara autoputeva. Međutim, mi nismo uspjeli napraviti uz te autoputeve ono što se zove cestovna ekonomija. Znači, ti autoputevi su morali otvoriti prostor za ovo što je rekao Marko, za investitore koji tada prepoznaju svoju priliku da to naprave. Znači, u Slavoniji, ako mene pitate, bilo bi dobro da je ovdje predstavnik Hrvatske, recimo, poljoprivredne komore, glas poduzetnika i tako dalje. Znači, ljudi koji su u prvoj borbenoj liniji i koji će vam reći konkretne probleme, ograničenja, koja znači vi njemu čak možete i dati sredstva, ali ukoliko mu date sredstva poput auta sa benzinom, a cesta je ovakva, što bi se reklo rocky road, po takvoj cesti se ne može voziti. Vi imate problem, ne jedan put smo u ovom studiju rekli komasacije, vi imate problem upravljanja vodama, vi imate problem klasterske proizvodnje, Slavonija u vrijeme korone je povećala proizvodnju hrane i vi ste vidjeli da je završilo sa interventnim otkupom, sa problemima i tako dalje. Znači, vi ukoliko hoćete imati uspješnu ekonomiju, morate pokriti cijelu trasu. Ne možete izvući jedan komad, taj ćete komad sada asfaltirati, urediti i tako dalje, a nakon toga idete ponovo na kaldrmu. Znači, uz ove dobre namjere, uz sredstva koja su stigla, ukoliko se u ukupnosti ne stvori konkurentska podloga, da vi zaista, evo imate ovdje program Europske unije koji će biti sutra godina dana, jedan od elemenata je od polja do stola. Znači, Europska unija je rekla mi želimo tu poljoprivredu od polja do stola. E onda sjedite sa predstavnicima poljoprivredne komore pa vidite na tom putovanju. Koji su sve prepreke? Koje su prepreke. I znači, ako uzmete u vid taj kvalitativni aspekt i počnete se njime baviti, onda će sredstva biti dobro utrošena i imat ćete efekat. Bez toga možete koliko god hoćete dati sredstava, ali puni učinci se neće vidjeti. I da se vratim još pa da završim taj dio, ključno pitanje mora biti uz to demografsko pitanje. Znači, mi moramo stvoriti programe da ljudi koji su otišli, pogotovo sad u vrijeme korone gdje je ta opća nesigurnost, kažu kod kuće imam infrastrukturu, imam kuću.
poznam jezik i sve skupa, nešto sam zaradio, naučio i tako dalje. I ove prilike koje se stvaraju kod kuće, to su moje prilike. Gospodine Tica, može li evropski novac bitno popraviti trenutačnu lošu situaciju u Slavoniji, Baranji i Srijemu i o čemu to sve skupa ovisi? Pa, Slavonija je, kad gledate cijelu tranziciju, jedna od onih evropskih regija koja je najgore prošla. Dakle, ona je čisti gubitnik onog ekonomskog modela za koji se odredila Hrvatska, koji je u stvari baziran na rentijerstvu i u stvari zapuštanju tog institucionalnog okvira koji je potreban modernoj ekonomiji. I mislim da su EU fondovi jedan od ključnih instrumenata, jedan od ključnih poluga koji mogu ponuditi perspektivu u tom kraju Hrvatske. Dakle, upravo fondovi regionalnog razvoja i služe da bi se u stvari iz pomoći iz onih razvijenih NUTS-2 regija ili subvencionirao rast u nerazvijenima. I u tom kontekstu ono što je ključno, kad već govorimo u ovom razvoju dok traje kriza, fundamentalno je u stvari maksimalno ubrzat dakle, količinu povučenih sredstava. Sad ja izvlačim zaključak iz jednog puno većeg istraživanja, ali fundamentalno dok traje kriza, zbog kratkoročnih ciljeva, maksimalno povećati dakle, tijek gotovine. A ovo što vi pitate od početka emisije, u stvari jedan srednjoročni, možda čak i dugoročni cilj. A to je ključno stvoriti jednu gravitacijsku točku u Slavoniji. Nje nema. Dakle, ljudi odlaze zato što ih privlači, pod navodnicima, gravitacijski, privlače i druge regije. I u tom kontekstu je ključno u stvari stvoriti prostor u kojem nastaju kvalitetna radna mjesta. Dakle, ispuniti taj prostor kvalitetnim ekonomskim sadržajem. Onog trenutka kada tamo nastanu kvalitetna radna mjesta, mobilnost ljudi će se preokrenuti, krenut će u drugom smjeru. Europski fondovi su jedna od tih poluga, ali naravno to sve zajedno mora biti dakle, uglazbiljno. Mm-hmm. Dakle, ne možemo graditi samo ceste, ne možemo raditi samo škole. Jasne. Nužno je dakle, napraviti jednu ogromnu dakle, sinhroniziranu usklađivanje kompletnog okruženja koje može tamo privući kvalitetna radna mjesta. Župane, imate li možda podatak koliko se ljudi, evo, iz vaše županije u posljednjih nekoliko godina iselilo? I koliko se njih vraća? Možda nezadovoljni načinom života na zapadu? Pa prema zadnjem popisu stanovništva 2011. imali smo 84 tisuće stanovnika. Sada se procjenjuje da je to negdje na 78 tisuća stanovnika. Dakle, otprilike 6 tisuća stanovnika iz naše županije je odselilo. Naravno, postoji tu i obrnuti trendovi da se pojedini ljudi, odnosno da li mladi ili stari koji su selili iz županije vraćaju, da li iz većih gradova iz Hrvatske ili iz inozemstva. Primjeri dobre prakse postoje, ali ok, ne naravno u toj mjeri koliko su iselili. Ali ja se nadam, evo, to su samo trendovi. Trendovi su bili iseljavanja iz zemalja i drugih zemalja, i iz Irske, iz Velike Britanije, pa sada svi očito sele tamo. Ja se nadam da će tako biti i sa Hrvatskom i da će u svemu tome pridonijeti i ovi EU fondovi, projekti koje radimo iz EU fondova, pogotovo evo projekti iz ruralnog razvoja, gdje Slavonija je većinom ruralna i svi ti projekti, tu ruralnu sredinu pomažu našim poljoprivrednicima. Konkretno, evo i mi u našoj županiji radimo 11 vrtića kroz programe ruralnog razvoja, što je sigurno jedan od projekata demografske obnove i ostanka mladih na tim područjima. Ministrice, kakvu bi ulogu u povlačenju evropskog novca trebale odigrati županije, gradovi i općine? Jesu li te institucije zapravo na pravi način kadrovski opremljene kako bi se ozbiljno uhvatili s tim problemom? Pa ono što mogu reći da je evo naš prvi poziv kojeg smo uputili županijama i dakle županijskim regionalnim koordinatorima, njihovim razvojnim agencijama, da nam dostave popis spremnih projekata, strateških projekata za područje županije, da smo mi dobili i više od onoga što smo tražili u Ministarstvu regionalnog razvoja, a to je upravo 5925 projekata koji su spremni. To su projekti ne samo regionalne razine, već i gradova i općina s njihovog područja. Ja se moram ovdje nadovezati na evo, sve ovo što sam čula prethodno. Mogu reći samo da se slažem sa svemu što ste vi rekli. Znači, vrlo su bitna kvalitetna radna mjesta, vrlo su bitna detektirati sektore industrije koje treba dodatno jačanje. Vrlo je bitno također prepoznati investicijske prilike, dati dodatni poticaj za one tvrtke, one poduzetnike koji su likvidni, koji su spremni za daljnji razvoj investiranje. Znate što se događa posljednje vrijeme u Slavoniji? Imamo velike tvrtke, govorimo o prehrambenoj industriji ovdje prvenstveno. Možda ste za neke i čuli u nekakvom negativnom kontekstu u medijima.
Ali ono što želim reći, da imate sada tvrtke koje su spremne za daljnje ulaganje i investiranje, bez obzira na COVID, razmišljaju znači o novom proširenju svojih kapaciteta, modernizaciji tehnologije i novim zapošljavanjima. Ali recimo ono što Megle, je bitno, Megle, da mi sada, ali recimo Megle odlazi iz ono Slavonije, Bato također odlazi. Upravo to sad kako to poruku šalje? Ono što je bitno da sada svima njima najavimo, već možda i jesmo kroz neke druge prilike putem medija, a prvenstveno evo i sada, da će biti novih mogućnosti za korištenje bespovratnih sredstava iz fonda Europske unije. Da se prva sredstva i prvi javni pozivi koji će biti raspisani, bit će upravo namijenjeni njima. Znači, govorimo o kompletno proizvodnom sektoru, proizvodnoj industriji i to za sve djelatnosti, bez ograničenja. Ono što ste rekli i dotakli se te teme, a to je da u ovom programskom razdoblju možda nismo na pravi način programirali operativne programe. Sada ćemo to promijeniti. Ono što nam je plan i što je cilj, da upravo u komunikaciji sa svim resorima, znači sa svim relevantnim dionicima u sustavu, obavimo konzultacije, preliminarne razgovore, osim regionalne lokalne samouprave, uključimo naravno i sveučilišta, akademsku zajednicu, Hrvatsku gospodarsku komoru, relevantne predstavnike poduzetnika, ali i sve one druge koji su bitni u sustavu kako bismo na dobar način detektirali potrebe i programirali za što ćemo koristiti sredstva iz fondova. Da, za gospodarstvo su dostupna. Mi moramo biti ti koji ćemo reći kako i na koji način. U projektu Slavonija, Baranja i Srijem, u okviru i dijelu konzultacija koje je radila Svjetska banka, pronašli smo i detektirali ključnih, možda i 5 sektora koji dodatno, poljoprivreda kao jedan od njih, informacijsko-komunikacijske tehnologije koje imaju svoj porast, koje su same počele na neki način rasti u Slavoniji. Govorim prvenstveno, znamo i spominjemo ovdje grad Osijek, ali i u drugim gradovima. Govorim ovdje o metalurškoj industriji i drvnoj industriji. I naravno potencijalu za razvoj kontinentalnog turizma. Mi već sada znamo da su to sektori u koje je potrebno dodatno ulagati europska sredstva. To dobar put, gospodine. Ovo je pitanje za Marka, zašto odlazi potencijal, odnosno Megle, pa Bati i tako dalje. On se bavio dugo vremena upravo tom konkurentnošću i atraktivnošću hrvatske ekonomije. Pa kaži, Marko, pa može možda nešto komentirati. Da, pa to ovako, treba razdijeliti gdje su problemi u teškoći poslovanja, privlačnosti lokacije, gdje su jednostavno poslovne odluke tvrtki. Neka tvrtke odu i bez obzira na okruženje koje je odlično, a nekad jednostavno su problemi u nama. Mi se sa privlačenjem ulaganja borimo već, evo, kako Mladen zna koliko god radim na tome, 15 godina, borimo se s time na koji način se postavite, na koji način pravi način privući. I jednom razlogu smo... Kvantitativno i kvalitativno, da, investicije. Jednom razlogu smo se fokusirali da tko god dođe tu je, pa sad imamo određene županije, nisu slavonske, određene županije sa najviše industrije, najviše izvoza, a sa najnižim plaćama. Mm-hmm. Jer upravo nismo gledali kako privući onog ko plaća više, a imamo kvalitetu ljudi koji mogu raditi u tvrtkama koji plaćaju puno više. Tako da smo tu napravili dosta propusta u zadnjih 20 godina. Stvari se lagano mijenjaju, mi vidimo puno i pozitivnih primjera. Bat i Megle definitivno nisu pozitivni, ali ne bih rekao da su oni u potpunosti slika svega što kod nas postoji, da je sve loše. Naravno da ukazuju na neke probleme koji su već dugo tu, ali dobro, mislim da sa zadnjih 4-5 godina stvar napreduje, ne u potpunosti još onako brzo kako bi mi htjeli. To je moje gledanje prema tome. Suština je, znači, to su potpuno različite regije, različite branše, od prehrambene procesne industrije evo do klasične industrije. Prema tome mi se moramo zapitati što je potrebno i za vanjskog i za domaćeg investitora da smo atraktivni, da ga zadržimo i da nove pridobijemo u odnosu na okruženje. Nismo mi jedina lokacija. Prema tome Megle će preseliti u druge dvije države. Bat neće prestati proizvoditi cigarete. Meni je glavno pitanje tu koliko smo mi toga izvozili, koliko ne. Ako nije bilo stvar izvoza, nego pokrivanje, to ću biti vrlo otvoreno. Ako je bilo pokrivanje samo našeg tržišta, mene osobno to previše ne boli. Dobro, u konačnici je pitanje koliko je sigurno ovo naše poslovno okruženje i naravno motivirajuće poneprije za strane investitore. Evo, gospodin Tica, pa ćemo se vratiti kod vas, župane, javili ste se za riječ, oprostite. Ovdje u stvari treba stvari odvesti u krajnost, onda čovjek dobije sliku. Dakle, zašto Slavonija nije najveći svjetski proizvođač automobila? Zašto? To je pravo pitanje. Zato što je to Slovačka. Ali zašto su otišli u Slovačku, a ne kod nas u Hrvatsku? Vratimo se 20 godina unazad, ni Slavonija, ni Slovačka ne proizvode niti jedan automobil. To je pravo pitanje. I to je pravo pitanje koje trebamo pokušati sad riješiti. Dakle, zašto? Što je to odbojni faktor, koja je to centrifugalna sila ili koja razbacuje ekonomsku aktivnost van Slavonije? I mi jednostavno moramo preokrenuti taj proces, da li to poslovno okruženje
Da li to unutar tog poslovnog okruženja neke konkretne stvari? Da li to nedostatak infrastrukture? Isto tako ono što govorimo sad o ovoj novoj krizi kao prilici. Ono što se pokazuje svugdje u svijetu da je ova kriza zbog ubrzane digitalizacije svega promijenila vrijednost prostora. I to je velika šansa za Slavoniju. Ali to zahtjeva, znači, ulaganje onda u internetsku infrastrukturu, dakle u širokopojasni internet, tako dalje. Ako vi želite privući tu vrstu poslova, onda morate biti najbolji u tom segmentu, a ne u autocestama ili nečem tako. Tako da to je sve sad stvar. Dakle, nikad nije dobro sva jaja staviti u jednu košaru. Evo, prvo reakcija gospodina župana, pa ćete se vi onda, gospodina Juričić, javiti. Ma samo vezano uz BAT, tu moram reagirati, budući da dolazim iz županije gdje se proizvodi 95% duhana ukupno u Hrvatskoj. Nije to službena informacija da BAT odlazi. Ja sam i danas bio na sastancima sa predstavnicima BAT-a, tako da se tu još uvijek ovoga... Dajte, otkrite nam nešto iz tih razgovora što ipak ostaju, zbog čega, jeste li ih uspjeli na neki način, odnosno država, vlada, nagovoriti? Gledajte, oni su što im se može ponuditi zapravo? U razgovorima sa državnim vrhom i sa premijerom i sa ministrom Marićem, tako da još uvijek razgovaraju o nekim stvarima vezano i za trošarine i ostalo. To je njihova opet poslovna tajna i sastanci nisu ni meni otkrili, ali evo, kažem da 95% proizvođača upravo dolazi iz moje županije. Oni će i dalje proizvoditi duhan, ali možda neće plasirati ga u BAT, nego će ga izvoziti na tržište Europske unije. Dobro, ali, konkretno, ako BAT ode, koliko će tim vašim proizvođačima to napraviti problem? Mislite da će moći naći drugdje tržište? Tako pa, sigurno da će biti problem. Ukoliko ode, sigurno da će biti problem. Sigurno da će se i smanjiti proizvodnja duhana koji se i sada iz godine u godinu smanjuje. Ali ostaće proizvodnja duhana u našoj županiji. Možda se neće ići za Kanfanar, ali će se izvoziti na područje Europske unije, ali da će biti problema, biti će da će se smanjiti proizvodnja hoće. Ja sam samo htio nadovezati na jedan detalj što je ministrica rekla, spomenula, mislim da bi to trebalo naglasiti, a to je postavljanje IT-a kao jednog od bitnijih sektora za razvoj, ne samo u Slavoniji, nego u Hrvatskoj. U prošlom razdoblju i pametne specijalizacije, strategije pametne specijalizacije, IT je bio horizontalni sektor, zbog čega često IT tvrtke se nisu mogle same razvijati, nego su mogli biti dobavljač i izvođač radova za nekog drugog. Mislim da je u ovoj novoj strategiji koju će se raditi ključno da se te industrije, ICT cijeli, stavi kao jedna temeljni sektor, jedna temeljna industrija, kako bi napokon mogli i novčano potaknuti razvoj tih tvrtki. Vidimo kako se te tvrtke kod nas često i unatoč nedostatku sredstava i pomoći dosadašnjoj jako razvijaju. Imamo jako puno primjera koji rade isključivo vani, koji rastu, koje korona nije uopće dotaknula. I to je jedna od najvećih grešaka koja je bila napravljena prije 7 godina i u izradi strategije pametne specijalizacije. Nadam se da će biti ovaj put vrlo, vrlo konkretno ispravljeno. Ako se mogu samo nadovezati, upravo ovo što ste rekli, a sad mi misao ide na drugu temu. Upravo je to. Znači, ono gospodarstvo koje ne treba dodatne poticaje, to je najbolje gospodarstvo. Znači, da ono pruža dovoljno roba, radova ili usluga i zarađuje na tržištu, to je u biti najbolji primjer. Znači, upravo takva industrija. Zato i prvenstveno iz tog razloga ne bih nikad odustala i od javne infrastrukture i javnih projekata. Sve ono što u biti javni sektor nabavlja putem postupaka javne nabave, najviše zapravo koristi lokalno gospodarstvo. To su upravo tu bitne županije, općine i gradovi, koji imaju projekte možda malo manje vrijednosti, koje nisu dovoljno interesantne stranim tvrtkama i gospodarstvenicima da se javljaju ovdje i pružaju upravo te usluge, ali su vrlo interesantne našim lokalnim gospodarstvenicima. Ovdje ste me podsjetili kad ste rekli bili su dobavljači, da, ali to je također vrlo dobro. Oni su tu podizali svoj sektor i razvijali se. Znači, upravo oni koji su nudili svoje usluge na tržištu, najvećim dijelom naravno i javnom sektoru, ali naravno oni su bili veliki izvoznici, jel, u tom dijelu. Evo, samo jedna observacija. Sve što govorimo je sigurno zanimljivo. Međutim, imajući u vidu vrijeme, pitanje je da ga možda, imajući u vidu i poštujući naše gledateljstvo, iskoristimo na najbolji način. Naime, tema je naravno razvoj pojedinih dijelova Hrvatske, ali i korištenje ovih sredstava u cjelini. Da možda malo stvari demistificiramo. Za ovaj čitav paket koji nas veseli čeka još odluka Europskog parlamenta. Znači, tek kad Europski parlament izglasa ta sredstva,
onda možemo o njima govoriti kao realnoj osnovi. Može li tu biti neki promjena možda? Vidjet ćemo. Odnosi u parlamentu. Recentna informacija je upravo pozitivna za Hrvatsku. Da. Znači, govorimo o kohezijskoj politici gotovo 9 milijardi eura. Mm. Mi smo imali prognoze prije dva mjeseca na nekih 8 milijardi eura. Mm-hmm. Tako da recentne informacije govore nama u prilog. Izvrsno, svaka dobra kontekstu. Vijest je dobra vijest. Politički konsenzus je postignut, tako da vjerujemo da će ta sredstva biti osigurana. To je dio Hrvatske, ali kaže, mora parlament izglasati paket u cjelini. U ovom času Europska komisija vrlo intenzivno radi na kriterijima po kojima će se s jedne strane sredstva dodjeljivati, a s druge strane kriteriji po kojima će biti vrednovan njihov utrošak. Prema tome, bit će regule, bit će pravila, znači neće biti sredstva uplaćena na račun, nego moramo to imati na umu. Dalje, od ovih 9,5 milijardi koje će doći interventno Europa budućnosti, negdje oko 6 milijardi će biti bespovratno, 3,5 milijarde će biti krediti. Kredite također treba... A koliko god bili povoljni, treba ih vratiti. Tako je, vratiti glavnicu kako god bili povoljni. Znači, u ovom trenutku Hrvatska bi morala dati akcent na dvije stvari. Jedno je da zaista vidi na razini cjeline što su prioriteti, znači gdje će ići ti programi, kuda sredstva želimo usmjeriti. Vodeći računa oko europskih prioriteta, to je znači kružna ekonomija, zelena ekonomija, digitalna ekonomija, i ekološki promet. Uzmite samo željeznice. Prema tome, mi moramo vidjeti dio infrastrukture, slažem se s ministricom, ali onaj koji ima multiplikativni učinak. Znači, Hrvatska ima riječku luku, ima taj prometni pravac o kojemu govori desetljećima, nije se puno pomakla. Znači, to su mega projekti koji su europski projekti. Recite, gospodine Vučić. Upravo to, da smo ulagali u prugu, a ne autocestu, pruga bi možda sa svojim učinkom financirala autocestu. Obrnuto se nije desilo. Ali imamo drugu šansu. Jasno. Samo sam ti reći, ovo što dio sredstava su krediti, to nije loše. To je jaka poluga da na puno jači način ozbiljnim igračima da mogućnost jeftinog financiranja. Treba se vidjeti koliko zapravo krediti mogu puno više pomoći, jer mi se često oslanjamo na, ako nije grant, ako nije bespovratno, ne valja. Ne. Cijeli ovi fondovi su samo poluga. Samo poluga je oslonac, jer ako podijelite, to vam je 3 milijarde eura godišnje. To nas neće spasti. To bi samo trebao biti generator za nešto još više od cijelog gospodarstva. Idemo korak dalje. Gospodine Tica, koje su nam reforme u ovom trenutku hitno potrebne da bi osigurale što veću količinu povučenog novca? Pa, u smislu toga, jačanje kapaciteta u ministarstvu, pojednostavljivanje procedure. Mislim, ja sam isto vodio neke EU fondove. S jedne strane vam je žao ljudi, S jedne strane vam je žao ljudi koji pišu ta tromjesečna izvješća, s druge strane vam je žao ljudi koji to pregledavaju i odobravaju. I to je, dakle, ima jako puno prostora, ja vjerujem tu za napredak u tom smislu kapaciteta. A u smislu reformi, mislim da je ključno iskoristiti, znači vi kad gledate cijela ova sredstva koja dobijemo od Europske unije, 22 milijarde eura, recimo, to je nekih, recimo, 150 milijardi kuna. Nama je godišnji BDP 400 milijardi kuna, 20% toga su investicije, to je 80 milijardi kuna. Znači, mi ćemo sad kroz tih 7 godina dobiti otprilike dva iznosa godišnjih investicija privatnog sektora u Hrvatskoj. Znači, puno važnije je, dakle, iskoristiti ta sredstva da se potakne stvarni nosioc razvoja, a to su privatne investicije. Znači, treba raskrčiti put poduzetnicima, stvoriti im ugodno okruženje i fokusirati se, dakle, u izgradnju infrastrukture, ali ne samo fizičke. Ja kritiziram ovu fizičku infrastrukturu, ali znam, poznavajući naš politički sustav, da ćemo previše investirati u fizičku infrastrukturu. Pa onda a priori govorim protiv toga. Nego je fundamentalno investirati u onu infrastrukturu, dakle, neopipljivu. Ne samo internet, nego i kako funkcionira javna administracija, sudovi, lokalna samouprava i tako dalje. Jedna samo bizarna stvar, dakle, jedna od preporuka Europske komisije je bila, kad govorimo da nema ljudi u Slavoniji, da mi imamo užasno malu pokrivenost vrtićima, što sprečava, dakle, ženski dio radne snage da sudjeluje na tržištu rada. Znači, ima, postoje ogromni kapaciteti i prostori, jeli, za zapošljavanje, za razvoj, ali treba neko rasčistiti put da ti poduzetnici dođu, da iskoriste ta sredstva, zaposle ljude, da ljudi ostanu u Slavoniji. Evo, zanima me da kažete s pozicije župana vaše mišljenje zapravo koje bi te reforme trebalo prvo pokrenuti. Ponajprije da bi, recimo, olakšalo vama posao u županijama, gradovima i općinama da dobijemo što više europskog novca. Pa sigurno i ove procedure o kojima smo pričali od samog pisanja projekata, provedbe projekata,
korekcije koje dobivamo kao županije i gradovi i svi nosioci projekata na određene projekte. Dakle, te procedure bi trebalo pojednostaviti kako bi te projekte provodili brže, jednostavnije i efikasnije. Naravno, tu su još i razno razni projekti. Spominjuje gospodin Tica projekte vrtića. Ja moram reći ovdje da evo, kroz mjere ruralnog razvoja u Hrvatskoj se trenutno gradi ili se izgradilo 200 vrtića, od čega evo, spomenuo sam to samo 11 u mojoj županiji. Dakle, neće biti općine koja neće imati svoj vrtić, što sigurno opet olakšava i roditeljima, ali i djeci, ali i ta djeca i roditelji u ruralnim sredinama zaslužuju sigurno iste uvjete kao i oni koji žive u urbanim sredinama. Ministrice, kad ćete pojednostavniti te procedure? Pa stvarno se mnogi žale da su upravo te procedure glavni kamen spoticanja i da su one obeshrabrujuće. Pa evo, mogu reći da radimo već na tome. Znači da smo odradili prve sastanke vrlo bitne sa tijelima u sustavu upravljanja i kontrole trošenja sredstava iz fonda Europske unije, da postoje određene preporuke i smjernice gdje možemo rasteretiti cijeli sustav. Kao što sam rekla na početku, kako sustav ne bi bio pod tim pritiskom, nego kako bi ga malo olakšali, samim time bi i ubrzali provođenje svih ovih silnih tisuća projekata. Ali ono što je vrlo bitno, moram spomenuti, da određeni mehanizam kontrole mora ostati, da nema straha za korisnike. Ovo je bio proces učenja u Republici Hrvatskoj. Prvi puta smo koristili europske strukturne investicijske fondove, dakle jedno sedmogodišnje razdoblje koje je iza nas. Možda na vrijeme nismo znali kako programirati, pa smo malo kasnili sa javnim pozivima. Započeli smo sa realizacijom projekata, odnosno i ugovaranjem u 2016. godini. Do sada smo i 102% ugovorenosti one prve alokacije od 10,7 milijardi eura. Tako da mogu reći da smo taj prvi korak savladali. Sada te projekte provodimo. Donijeli smo regulatorni okvir. Ono gdje su se događale nepravilnosti, što je rezultiralo odlukama o korekcijama, je bio postupak, odnosno i Zakon o javnoj nabavi. Zakon o javnoj nabavi je nešto kasnije u Republici Hrvatskoj. Umjesto u 2014. najkasnije početkom 2016. godine, novi Zakon o javnoj nabavi, usklađen sa europskim direktivama, primjenjujemo od 1.1.2017. godine. To je rezultiralo nekim neusklađenostima u sustavu. To je sve ispravljeno. Aha. Nema više straha za korisnike. Ja vjerujem po broju ovih projekata da imamo značajno iskustvo sada već, da imamo kapacitete u administraciji, kako na svim razinama, ovdje govorim o svim sustavima tijela uprave, isto tako i kod gospodarstvenika, pa naravno i one pomoći konzultanata koje koriste. Gospodine Jurčiću, Europska unija će zahtijevati od Hrvatske naravno provođenje strukturalnih reformi kako bi se taj novac mogao povlačiti. Evo primjerice, poput uvođenja cirkularne ekonomije, veće korištenja obnovljivih izvora energije, digitalizacije, većeg ulaganja u istraživanje i razvoj, o čemu je i govorila ministrica na početku emisije. Da bi se to sve ostvarilo, pretpostavljam da mora doći do nekakvih promjena na samome tržištu rada, možda će se pojaviti i neka nova zanimanja. Koliko je Hrvatska za to spremna? Da, to je nešto što se neće desiti preko noći. Od svih tih reformi možda ona prva koja je potrebna najbrže, to je reforma kapaciteta same uprave da to sve provede, što je ministrica sada govorila. Tu bi se samo malo nadovezao. U dosadašnjoj praksi mi smo često u gabaritima kriterija uvijek uzimali one najstrože, na svim razinama malo otežavali ljudima da odrade posao i onaj problem koji želim naglasiti je često neujednačeni kriteriji i mišljenja ljudi unutar sustava. Mm-hmm. Često se i pravila mijenjala u hodu, pa se korisnici nisu ponekad mogli osloniti, niti su mogli predvidjeti šta će biti, šta neće. Reforme koje zahtjeva Europska unija sve su zapravo u skladu s onime što mi želimo, ali mi prvo sami sa sobom trebamo znati šta želimo od reformi i koji su nam ciljevi. Europska unija je tu neko ko nam daje možda neku smjernicu ili svoje mišljenje. Mi kapaciteta imamo i on će se razvijati postepeno. Da li se radi od predškolskog obrazovanja do razvoja visokoškolskog obrazovanja, otvaranja možda više privatnom sektoru, otvaranja našeg visokog školstva za imigrante i za studente izvana gdje smo trenutno jako loši, to je dosta smo slabi u odnosu sa usporedivim državama, do samog pojačanja strukovnog obrazovanja koje će omogućiti mladima da ostanu, da budu zaposleni na onome što znaju, ali uvijek vodeći računa o tome što obrazujemo i za koju plaću obrazujemo.
a to je sve u skladu što ste rekli, sa digitalnim, sa zelenim, to su sada ti buzzwordi koje ne znači da sve mora biti IT, ne mora sve biti zeleni projekt, zeleni proizvod, ali tvrtka koja danas proizvodi proizvod, ako će ovu čašu proizvesti za 15% manje struje, već ide u tom smjeru. Trebamo biti malo široki u gledanju gdje se sredstva mogu staviti i gdje se one mogu potrošiti. Gospodine Vedriš, oslanja li se Hrvatska previše na mogućnost trošenja tog europskog novca i koliko je taj europski novac zapravo još uvijek na dugom štapu za Hrvatsku? Izvrsno pitanje. Naime, stvara se atmosfera da čeka nas jedno razdoblje gdje ćemo živjeti od tih para i sad ostaje samo da malo kod kuće se dogovorimo kako ćemo ih koristiti. Naime, ono što treba brutalno reći je istinito. Ta sredstva će doći pod određenim kriterijima i u ograničenom iznosu i u dužem vremenskom razdoblju. Znači, mi moramo biti dovoljno dobri, mi ne možemo odustati niti od jedne promjene i reforme koje čini nas boljim i efikasnijim, a ovo je samo dodatno gorivo na tom putu. Ta sredstva ne zamjenjuju niti naše napore, niti našu sposobnost da proizvodimo više, bolje i jednostavnije. Konkretno, u tim materijalima Europske komisije koja će biti upućena pojedinim zemljama, za Hrvatsku u odnosu na turizam stoji da neće dati centa za plaćanje gubitaka u prošloj sezoni, ali da će financirati programe kontinentalnog turizma i da će financirati one programe koji govore o produženju turističke sezone. Prema tome, samo ono o čemu mi ne znam pričamo, to mi moramo napraviti. Ovo će samo biti dodatna sredstva. Znači, govoriti o ovim sredstvima, znači govoriti o pomoći u razvoju, a ovo nije supstitut gdje ćemo kao bivše Jugoslavije i nerazvijene republike živjeti od nekih transfera sredstava, a ljudi zapravo kvalitetni tražiti druga rješenja. Ministrice, trebamo li se malo manje oslanjati na taj europski novac, a više na privlačenje kvalitetnih investicija? Ja bih rekao da trebamo pronaći balans. Svakako dostupna sredstva trebamo koristiti, maksimalno ih iskoristiti u 100% iznosu, naravno u sljedećih, mogu ja tako reći, i 10 godina, jer to je 10-godišnje razdoblje. 7-godišnji i višegodišnji financijski okvir, N+3 pravilo, 2030. Ova sredstva Fonda za oporavak u sljedećih 6 godina i napomena, ovo što ste spomenuli, imamo još uvijek postojeće programsko razdoblje do kraja 2020. godine, 52 milijarde kuna vrijednih ugovorenih projekata koji se provodi još 2,5 godine. I upravo su to prva sredstva koje očekujemo iz europskog proračuna. Dodatno htjela bih reći jedan važan podatak. Jedna rečenica samo. Da smo već sada 28,6 milijardi kuna u plusu u odnosu na uplate iz europskog proračuna. U samoj smo završnici emisije, posvetimo još nekoliko trenutaka Facebook komentarima naših gledatelja. Postavili smo pitanje, znamo li se koristiti sredstvima iz fondova Europske unije za razvoj Hrvatske? Pa čujmo neke od vaših komentara. Žarko Mula, mislim da imamo na raspolaganju dobre fondove koji se lijepo mogu upotrijebiti za brzi razvoj Hrvatske. Često djelujemo pesimistički, te tako stvaramo negativnu i deprimirajuću sliku i ozračje koje nije dobro i pozitivno za ulaganja. Treba itekako pametno rasporediti te fondove misleći na zapošljavanje, izvodnju s većim izvozom nego do sada i svakako poboljšati demografiju da ne moramo uvoziti previše radnu snagu. Lidija Novak, pitanje je koliko će sredstva uopće izvući ova sposobna vlada? Naš sustav je trom i usporen. Gdje su razvojni projekti, gdje su reforme? Bude li modus ponašanja, lako ćemo, može se dogoditi da se izvuče mnogo manji iznos od onoga kojim se hvale. Osim toga, Europska unija ne poklanja ništa. Dodijeljena sredstva vraćat će moji unuci. Moramo znati kome i zašto će otići. Stjepan Anočić, za izvlačenje novca iz europskih fondova angažirana je vojska ljudi i za nadati se da će rezultati biti dobri. Ova vlada je još u prošlom mandatu povukla impozantna sredstva, uključujući novac za Pelješki most. SDP je 4 godine tvrdio da je projekt Pelješac ne može proći, a prošao je. Zašto se tvrdilo u SDP-u da ne može proći ovaj projekt? Ja znam, SDP ga i napravio taj projekt. Ja ne znam, ovo mi je malo čudan komentar. Mislite da je pogriješio? A bojim se da je pomiješao vlade. Idemo dalje. Dragan Zomislić, mislim da do sada nismo kvalitetno koristili sredstva, a to najbolje pokazuju primjeri drugih država kao Poljske ili Slovačke, koje su to puno kvalitetnije povlačile. Država je trebala obučiti mnogo više stručnjaka koji su trebali pomagati poduzetnicima u pripremi projekata, a ne ljudima uzimati novac dok je još projekt nije ni zaživio. Kako komentirate, župane, ovaj komentar? Dakle, ljudima, evo, primjeri se OPG-ovcima. Njima treba uistinu pomoć, a ne da plaćaju neke konzultante, pa je pitanje šta će na kraju izaći. Kakva je tu uloga upravo vas, županija? Pa je uloga nas i naših županijskih razvojnih agencija kao regionalnih koordinatora, gdje sjede sposobni ljudi koji upravo pomažu obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvenicima i poduzetnicima u privlačenju sredstava iz EU fondova.
Još jedan komentar, Spomenka Vučec. Žao mi je što sredstvo povlače većinom snalažljivi pojedinci, a gradovi i općine, ako i uspiju, to su mrvice za kozmetiku grada. Bitne promjene mi nećemo osjetiti, pa makar povukli svih 22 milijarde, u što iskreno sumnjam. Koliko se bolnica, vrtića, domova za starije izgradilo sve ove godine od sredstava Europske unije? Pitam gosta, ja pitam ministricu za kraj. Upravo to je jako dobro pitanje. U ovom programskom razdoblju nismo imali te mogućnosti, u novom imamo i upravo ćemo posvetiti se tome. Još jedno pitanje. Svi ovi projekti će imati priliku biti financirani. Kako ste stanje zatekli u ministarstvu nakon što ste naslijedili ministarsku fotelju Marka Pavića? Koliko su ti ljudi koji rade na kontroli tih projekata učinkoviti? Jeste li počeli raditi neke analize? Jeste li zadovoljni s učinkovitošću vaših ljudi u ministarstvu? Ja mogu reći da Ministarstvo regionalnog razvoja Fonda Europske unije ima izuzetno kvalitetne, sposobne, pedantne ljude. Ono što se dogodilo, to sam upravo rekla, je velik postotak ugovaranja u posljednjih dvije godine, velik broj pristiglih projekata i jednostavno je to pritisak trenutni na sustav koji će se riješiti u sljedećih nekoliko mjeseci. Hvala vama, hvala svima što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenoga. Hvala vam na pružanju.